u Poliklinici Arena sam došao zato što sam htio dobiti lijepi osmijeh i zato što sam znao da ću moći doći u sigurne ruke kod doktora Ivora i da će to biti dobro napravljeno. Gospodin Toni nam se odlučio za All on Four u Cirkonu. Za sami rad potrebno nam je cca 2 tjedna. Naravno, nakon ugradnje implantata smo morali sačekati 4 mjeseca period osobne integracije da njegovo tijelo primi te implantate i nakon toga smo išli u definitivni cirkonski rad. Kad sam došao imao sam malo neki glupi predosjećaj, malo sam se bojao. A onda kad sam sjeo u sigurne ruke, onda shvatite da taj strah nestane i da u stvari ne trebate se ničega bojati, samo trebate doći, opustiti se, prepustiti se u dobre ruke i sve će biti okej. Pa vi znate šta, Ivor kao doktor mogu reći da je savršen. Zezali smo se, šalili smo se, usput smo to sve i napravili. Ispalo je dobro, moram priznati. Savršeno i bez ikakve zamjerke. Jedno što mogu reći, hvala vam. Pa, pošto Toni radi s nama već oho godina u klinici i sad je dobio pravo iskustvo da okusi on strašni stolac ovaj na kojem trenutno sjedi. Bilo je stvarno super. Zezali smo se, upoznao sam također Tonija još više. Moram ga pohvaliti, bio je stvarno hrabar i odradili smo to stvarno jako dobro i ja sam zadovoljan njegovim radom i zadovoljan sam osmijehom i zadovoljan sam kako je to sve ispalo. Tako da Toni je prebrodio svoj strah, nadam se da ćete i vi isto. Jednostavno mogu reći da je bilo od prvog do završnog rada bilo sve super. Svi znaju da ja radim u stomatološkoj poliklinici Arena i bilo mi je strano i čudno gledati sa strane kako drugi dolaze, odlaze i tek kad sam doživio na svom vlastitom iskustvu, shvatio sam da je to odlično organizirano, počeo od recepcije pa sve do doktora i svega ostalog što bi trebalo reći. Doktori koji su isto primili, počeo od gospodina doktora Ivora pa do laboratorije koje nam je napravio savršene zube. Sve pohvale i nemam šta reći previše. Samo im jedno što mogu reći, zahvalice cijeloj stomatološkoj poliklinici i svim zaposlenicima. Hvala lijepo.